Dragi gledatelji, dobrodošli u novu epizodu našeg podcasta. Danas pričamo o dobrovoljnom davanju krvi, odnosno zašto je važno, tko može darivati krv i kako izgleda sam proces. Danas je s nama darivateljica krvi Matea. Matea, dobrodošla. Hvala na pozivu, drago mi je što sam tu i da mogu pričati o ovoj važnoj temi. Ipak je dobrovoljno davanje krvi jedan od najvažnijih oblika solidarnosti koje može spasiti nečiji život. Super, hvala ti Matea. Pa krenimo iz početka. Tko može biti darivatelj krvi? Darivatelj krvi može biti bilo koja zdrava osoba u dobi od 18 do 65 godina, u iznimnim slučajevima i do 70 godina, koja je tjelesne težine iznad 55 kg, tjelesne temperature do 37 stupnjeva i uz odobrenje liječnika. Hvala ti Matea. A kako izgleda postupak darivanja krvi? Postoje dva načina. Davanje pune krvi pri kojem se uzima 450 ml krvi, to traje 10 minuta. I davanje na staničnom separatoru pri kojem se uzimaju određeni sastojci krvi, a ostatak se vraća u tijelo. Bitno je naglasiti da muškarci mogu dati punu dozu krvi 4 puta godišnje, odnosno svaka 3 mjeseca, dok žene to mogu napraviti 3 puta godišnje, odnosno svaka 4 mjeseca, dok se davanje na staničnom separatoru može obaviti češće. A prije nego li osoba daruje krv, postoji li neki određeni oblik provjere? Tako je, prije svakog davanja krvi obavlja se provjera, mjeri se razina hemoglobina i obavlja se liječnički pregled da bi se utvrdilo da darivanje krvi nema negativnih posljedica po osobu koja daruje i po primatelja te krvi i uz odobrenje liječnika može se krenuti sa procesom. A postoje li razlozi zbog kojih osoba može biti odbijena kao darivatelj krvi? Da, osobe mogu biti privremeno odbijene zbog razloga kao što su nizak hemoglobin, visok ili nizak krvni tlak, kod žena menstruacija, dojenje ili trudnoća, neke lakše bolesti kao što su prehlada ili hunjavica, nedavna tetovaža ili piercing, alkoholizirano stanje, uzimanje antibiotika, nedavno cijepljenje i primjena transfuzija ili operacija. A što se događa s uzetom krvlju nakon darivanja? Pa ta se krv onda testira na bolesti zarazne kao što su sifilis, hepatitis B i C i HIV i također se određuje krvna grupa i RH faktor. Što bi ti savjetovala kao darivateljica krvi tvojim sugrađanima koji isto žele darivati krv? Pa svakako bi savjetovala da na darivanje dođu sa dovoljnim unosom tekućine i da ne dođu umorni i na tašte. Preporuča se pojesti lagani obrok nekoliko sati prije darivanja i također da se nakon darivanja zadrže neko vrijeme zbog unosa tekućine i konzumacije zahvalnog obroka. Hvala ti Matea. A koja je uloga Hrvatskog crvenog križa u dobrovoljnom davanju krvi? Pa evo prvo da naglasim da se u Republici Hrvatskoj krv daruje dobrovoljno, solidarno, anonimno i besplatno, a Hrvatski crveni križ je utemeljitelj i promotor dobrovoljnog davanja krvi, pa tako organizira akcije i animira građane na darivanje krvi, vodi brigu o svim darivateljima kroz društveno vrednovanje i dodjelu priznanja za određeni broj davanja krvi. Matea, možeš li nam reći kada je bila prva akcija dobrovoljnog davanja krvi u Hrvatskoj? Prva akcija dobrovoljnog davanja krvi u Hrvatskoj organizirana je 25. listopada 1953. godine u željezari Sisak i zbog toga se svake godine 25. listopada obilježava kao Dan dobrovoljnih davatelja krvi u Hrvatskoj, a osim toga 14. lipnja se obilježava kao Svjetski dan dobrovoljnih davatelja krvi. Kako građani mogu pomoći i uključiti se u akcije darivanja krvi? Pa najbolji način je informirati se za nadolazeće akcije i darivati krv kad god je moguće, ali isto tako i motivirati prijatelje i obitelj da se i oni pridruže, jer svaka doza krvi može spasiti nečiji život. Odlično. Matea, hvala ti puno na sudjelovanju u našem podcastu i na svim korisnim informacijama koje si nam pružila. A dragi gledatelji, hvala vam na slušanju i vidimo se u idućoj epizodi.